Mjerne stanice u Lukavcu tokom vikenda pokazale su da je zrak u ovoj općini izuzetno zagađen. Zbog proglašene epizode pripravnosti, stanovništvo sa onda upozorava na smanjenje kretanja. Na mjernoj stanici u Lukavcu registrovano je dva dana uzastopno prekoračenje sumpor dioksida, vezano naravno 3 sata. Granična vrijednost je 350 mg po metru kubnog, čime su se nažalost ispunjeni uslovi za proglašavanje epizode pripravnosti. Građanima se u ovakvim situacijama ne preporučuje duži boravak na otvorenom. Ukoliko je kretanje neophodno, preporučuje se zaštititi nos i usta šalom ili maramom. Ove preporuke se odnose na sve građane, a posebno na rizične grupe stanovništva, trudnice, starije osobe te one sa hroničnim bolestima poput astme i bronhitisa te oboljenjima srca. Posebna se pozornost treba obratiti na djecu predškolskog uzrasta. Zabrana kretanja aktivna je i za motorna vozila preko 7,5 tona u određenom vremenu na pojedinim saobraćajnicama. Zabranjuje se ispaljivanje otpada. Vlasnici kotlovnica morat će preduzeti sve potrebne mjere kako bi se smanjile štetne emisije u zrak. U samoj primjeni uključiti inspekcije, znači kako kantonalnu inspekciju, tako i općinsku mogu uključiti, također to u Lukavcu postoji, komunalne redare, a što se tiče ograničenja prometa, uključit će se i Ministarstvo unutarnjih poslova, znači za ako oni odrede da u nekim dijelovima grada, u nekim ulicama treba ograničiti ili potpuno zabraniti promet. Međutim, ministarstvo neće kontrolirati općinu u provođenju ovih mjera, kaže Mišić, dodajući kako je u interesu općine da ih provodi. Pojašnjava kako je i Tuzla tokom vikenda bila vrlo zagađena, ali pripravnosti još nema. Nisu bili ispunili uvjeti ovi formalni proglasi epizoda. Bilo je znači blizu. Evo, znači, pred nama je ovo vrijeme koje se najavljuje, također neće biti padavina, znači i dalje će ovako biti vrijeme bez padavina, bez vjetra. Moguće da će se u narednom periodu ispuniti uvjeti za proglašenje epizode pripravnosti ili neke druge i u Tuzli. Bez obzira što zvaničnog proglašenja pripravnosti još nema u Tuzli, građani se trebaju pridržavati svih uputa, kazao je Mišić. Kada je u pitanju sumpor dioksid, uzrok zagađenja dolazi pretežno od loših energenata u kućnim ložištima, ali i velikim kotlovnicama, izjavio je Mišić.